Ja mislim da stvarno nema te poznate osobe koja da je bila na Jadranu, da nije bila na otoku Galešnjaku, jer to je ipak otok ljubavi, najlipši otok možda čak i u Hrvatskoj, a definitivno najpopularniji, najpoznatiji. Te, a sve vam govori kad je bio on tamo stavila svoj 39. rođendan, te svake godine bude tamo po par dana, ako ne i tjedana. Pa Michael Jordan je bio prošle godine, pa Jeff Bezos je isto bio prošle godine. Stvarno mislim da manjka slavnih osoba oko tog područja, mislim da stvarno nema. On može zatražiti od općine Pašman i županije Zadarske prenamjenu prostornog plana, te ako ima dobar plan i projekt, vrlo rado će država biti zadovoljna da kao što po njihovom zakonu govori, 400 kvadrata nadzemne površine i 1000 kvadrata podrumske površine.